Još jedan od koncepata koje svakako savjetujemo da isprobate su unilateralne vježbe. To su vježbe u kojima koristite samo jedan ekstremitet, bilo da radite vježbe na jednoj nozi, bilo da radite vježbe samo jednom rukom. Josipa će nam sada pokazati jednonožno mrtvo dizanje sa i bez opterećenja. Ajmo prvo bez opterećenja, molim te pokaži nam Josipa. Dakle, stojite na jednoj nozi i praktički formirate vlastitim tijelom dva slova. Od slova I dođete do slova T i vratite se nazad u slovo I. Na jednoj nozi balansirate i kroz tu vježbu razvijate mišiće prije svega gluteusa, donjeg dijela leđa i stabilizatore trupa. Ako želite da vježba bude malo zahtjevnija, slobodno možete uzeti neko opterećenje, girju, bučicu. Ako nemate ništa, uzmite ruksak, napunite ga knjigama, uzmite bocu vode, uzmite tetrapak mlijeka, čisto da imate nekako opterećenje. Evo Josipa, molim te pokaži sa girjom. To je to. Sad je vježba malo zahtjevnija i aktivacija mišića je malo jača, ali ako nemate nikakav uteg, nije nikakav problem, ubacite seriju ili dvije više i dobit ćete podjednaki efekt.